ABA lige, čiji akteri su domaći Mornar i Igokea. Sasvim sigurno očekuje nas lijep košarkaški ugođaj. Vjerujemo naravno da će prva Crna Gora osvojiti vrijedne bodove. Dobro će se pojaviti igrači domaće ekipe. Posljednje mjesto sa dvije pobjede i šest poraza. Igokea je pak nešto bolje plasirana poziciju iznad sa skorom 3-5. Barani žele da prekinu negativnu seriju od četiri poraza u regionalnom takmičenju i silno su motivisani to da učine upravo večeras pred svojim navijačima. Moći kraće prvenstvene pauze zbog kvalifikacija za prvenstvo svijeta u Kini sljedeće godine. Uz to i u Eurocupu naš predstavnik ne bilježi dobre rezultate. Samim tim gol sa Igokeom prilika je da se ekipa vrati na pobjednički kolosijek i krene u pozitivan niz koji bi je poveo ka gornjem domu ABA lige. Pogotovo kada imamo na umu da će u predstojeća četiri kola Mornar tri puta biti domaćin. U Evropi slijedi samo jedno gostovanje.